Elvis Ibrahimović pijačni je prodavac više od 20 godina. Na svojim se štandovima trudi imati što više domaćih proizvoda, ali kaže da to naprosto u određenom periodu godine nije moguće, pa je kao i ostali prodavci prinuđen prodavati robu iz uvoza. Da možda prije mjesec dana prodavali smo turski paradajz i on je bio, ja potražio bila za njim i prodavao se lijepo, bio je kvalitetan. I paprika, tako i patlidžan, sve je bilo uvozno, tursko. I morali smo uzimati to što se nudi, nema drugi onaj ponuđača. U ljetnom je periodu mnogo lakše, kaže Husnija Mehmedović, kada imamo prispjele lokalne proizvode. Dodaje da kupci tačno znaju šta traže, te da imaju vrlo oštro oko prilikom odabira voća i povrća. Imamo ovaj sad paradajz divan, je došao slano, koji je nema uopšte ni žile, ni kore, ništa. Odakle je taj paradajz? Ovo je tamo od Janji. Paprika, biljna, tako, Hercegovina. Paprika, to, patlidžan, sve sad pretežno domaći. Na godišnjem nivou Tuzlanski kanton prosječno uveze oko 8 miliona maraka svježeg voća i povrća. Domaći proizvodi lokalnih poljoprivrednika, nažalost, vrlo su rijetko na našim trpezama, unatoč dobrom rodu. Jedan od razloga je loša organiziranost poljoprivrednika u zadruge, zbog čega je plasman njihovih proizvoda dosta zapostavljen. Nisu niti registrirani kao pravna lica, pa proizvode stoga ne mogu plasirati u markete koji su preuzeli primat kupovine voća i povrća. Vrlo mali broj poljoprivrednih zadruga je koji okupljaju te proizvođače, ali oni vrlo često rade samo proizvode koje mogu duže čuvati kao što je krompir ili neki drugi proizvodi, a kad je pitanje svježe povrće, tu je osnovni nedostatak rashladnih kapaciteta, hladnjača i brzih dostava tog svježeg povrća koje vrlo brzo kalira i propada. Selimović kaže kako je problem kupovine voća i povrća u marketima mač sa dvije oštrice, jer na njima ne postoji deklaracija na kojoj treba pisati sve o porijeklu proizvoda. Upozorava da na naše tržište uglavnom dolazi voće i povrće druge ili treće klase. Nije ispitano na pesticide i ostale rezidue i štetne materije, jer nemamo takve referentne laboratorije na nivou države. Svake godine bilježimo povećan porast obima uvoza svježeg povrća u kome dominira najviše svježi paradajz koji je skoro dostigao uvoz od 3 miliona godišnje. Zatim crvenog i bijelog luka i drugih lukova gdje također dosježu uvoz preko 1,5 miliona maraka godišnje samo za Tuzlanski kanton. Mujo Herić razlog češće prisutnosti proizvoda iz uvoza vidi u njihovoj manjoj nabavnoj cijeni. Države iz kojih je ova roba potiče, oni izgleda imaju bolje poticaje i imaju veću potporu od države i normalno je da oni mogu dati tu robu po nižim cijenama. Za razliku od uvoza, izvoz voća i povrća iz BiH zabilježio je pad, pa je tako u prvih 5 mjeseci ove godine iz BiH izvezeno voće i povrće u vrijednosti od 47 miliona maraka, što je oko 12 miliona maraka manje u odnosu na prvih 5 mjeseci prošle godine.